Plodna dolina rijeke Bednje, okružena brežuljcima i gorjem, plijeni prirodnim ljepotama, ali skriva i mnoge tajne minulih vremena. Kako svako naselje u našem kraju ima neku od legendi, tako i u Beletincu postoji legenda o crkvišću, odnosno o crkvi za koju neki kažu da je potonula, a neki da je srušena prije davnih vremena. Tako smo i mi se uputili u Beletinec na mjesto za koje se govori da je crkvišće. Odlučili smo u suradnji sa općinom i sa vlasnicima zemljišta da ćemo ispitati arheološki ovo područje kako bismo konačno utvrdili o čemu se radi, odnosno kako bismo pronašli u crkvu. Već prvi dan istraživanja donio je jedno iznenađenje jer smo pronašli antičku arhitekturu. Antičku arhitekturu koja je toliko dobro sačuvana da je zapravo iznenađujuće s obzirom da se sustavno već dugi niz godina obrađuje. Pronašli smo između ostalog ne samo zidove, već i sustav grijanja, dakle centralno grijanje koje potječe još iz Rima, čitav kanal i ložište. Kuda dalje zidovi idu ne znamo za sada, ali planiramo daljna sustavna istraživanja koja ćemo na temelju georadarskih istraživanja kasnije nastaviti i utvrditi o kakvoj vrsti nalazišta se točno ovdje radi, koje je zaista na idealnom položaju u blizini rijeke Bednje, uz plodne ravnice i uz prekrasni gorski klanac kojim dominira Čevo.